Od ovog prostora zadaća nam je napraviti sobu za dvoje djece. Želja klijenata je dovoljno mjesta za skladištenje, vizualno odvojeni kreveti i jedno radno mjesto. Inicijalna ideja je smjestiti ormar na sami ulaz, a dodatni skladišni prostor iznad kreveta koji će se nalaziti uz jedan zid. S obzirom na veličinu sobe moći ćemo ih odvojiti pregradom. Nakon detaljne izmjere, vrijeme je da osmislimo tlocrtno rješenje. Kako se radi o odraslim osobama, kreveti na kat nisu bili opcija, pa smo predložili jedinu opciju za smještanje kreveta i to cijelom dužinom zida nasuprot vrata. Na taj način ćemo žrtvovati komotan izlaz na lođu, ali kako će jedan od sinova kroz neko vrijeme odseliti, krevet uz balkonska vrata ćemo zamijeniti manjim dvosjedom. Maksimalno smo iskoristili svaki kutak za smještanje ormara, pa čak i prostor iznad kreveta. A zadovoljene su i ostale tražene funkcije. Kreveti će biti odvojeni pregradom, odnosno policom, a uklopili smo i radni stol. Sve materijale Mirjana će odabrati iz Elgradova asortimana. Kako je riječ o dječjoj sobi, svi elementi bit će od Iverala. Sve je definirano i nakon nekoliko tjedana krećemo s montažom. Na zid duž kreveta postavili smo tapetu koja imitira beton. Iza vrata dolazi ormar bez ručkica, kako se ne bi isticao. Napredujemo polako, ali sigurno. Pregrada između kreveta pruža maksimalnu privatnost koju možemo dobiti u 11 kvadrata za dvoje djece. Kao što vidite, s ove strane smo je otvorili da dobijemo dodatne police. Stiže nam još krevet i radni stol, pa ćete uskoro vidjeti finalni dojam. Dio ormara iznad kreveta također je izveden bez ručkica, kako bismo dobili što čišći prostor, jer imamo jako puno elemenata koje smo morali smjestiti u sobu. Sve kutke koje smo mogli iskoristili smo za dobivanje dodatnog skladišnog prostora. Jednostavne linije i neutralna paleta boja rezultirala je ugodnim mjestom za spavanje i učenje. Cilj je bio u potpunosti iskoristiti prostoriju, pa je tako iskorišten svaki zid. Unatoč manjoj kvadraturi uklopljen je skladišni, radni i spavaći dio za dvoje djece. Neutralne boje u dječjim sobama omogućavaju jednostavnu promjenu izgleda zamjenom manjih komada namještaja i detalja. Na taj način djeca s odrastanjem mogu personalizirati svoj životni prostor ovisno o interesima koji se mijenjaju s godinama. Ako i vi planirate opremanje dječje sobe, izdvojili smo za vas nekoliko najprodavanijih dekora koji su u isto vrijeme i vječni i neutralni. Prilikom odabira dekora za dječje sobe, vrlo često smo vođeni trenutačnom dječjom dobi i nekim stereotipima, pa tako biramo rozu, plavu, žutu, crvenu i slične boje. Djeca to brzo prerastu i počnu se osjećati neudobno u tim sobama. Stoga, naša je preporuka odabir drvnog dekora, pogotovo u kombinaciji sa nekim neutralnim bojama iz palete sive i bež dekora, čime ćemo dobiti jednu puno trajniju bezvremensku kombinaciju. Trenutačno jedan od najpopularnijih dekora je Halifax, svjetli, sa izrazitim godovima, izrazitom strukturom, sinkro površinom. Vrlo često u zadnje vrijeme koristimo njegovu tamniju varijantu, tamno smeđi Halifax, a isto tako u zadnje vrijeme vrlo je postaje popularna varijanta Halifaxa sa detaljima kositra, gdje znači sa kositrom su ispunjeni ove raspukline unutar njega. Isto tako, drvni dekori se vrlo dobro kombiniraju i sa dekorima betona, mramora i dobivamo vrlo moderne i trajne kombinacije.